Gužve na ulicama Dubrovnika i Splita ujedinile su ova dva grada u nastojanjima da se zakon koji je omogućio veliki broj autotaksi vozila na prometnicama ponovno izmijeni. Andro Krstulović Opara ovih je dana u Dubrovniku svoje vrijeme iskoristio za niz aktivnosti, između ostaloga i za razgovore o budućim akcijama u vidu sprječavanja gužvi. Ovo je nastavak jednog studijskog posla. Tu sam sa svojom kolegicom, ravnateljicom muzeja grada Splita. Posjetili smo vaš muzej Domovinskog rata, posjetili smo Malu Braću, bio sam kod oca biskupa, sada idemo u Zavod za obnovu Dubrovnika. Isto tako imamo i susrete u gradskoj upravi i nastavak aktivnosti na našoj zajedničkoj borbi oko suzbijanja negativnih efekata liberalizacije taksija koji izaziva prilične prometne gužve u našim gradovima, gradovima koji su pod zaštitom UNESCO-a. Krstulović Opara kaže kako je svakodnevno u kontaktu s dubrovačkim gradonačelnikom, te kako razrađuju plan postupanja vezano za taksi prijevoz, a siguran je kako inicijativa dvojice gradonačelnika ima smisla te kako će uroditi plodom. Oba gradonačelnika i gospod Mato Franković i ja smo u stalnim kontaktima kako sa ministrom, tako sa državnim tajnicima, ali sa samim premijerom. Upoznati su i vjerujem da će na saborske klupe tijekom izmjena i dopuna zakona o prometu ove jeseni ova naša inicijativa itekako biti razmatrana. Nama je daljnje promicanje ovih prednosti koje mi želimo u izmjenama i dopunama zakona kako bi saborski zastupnici shvatili da je potrebno izvršiti izmjene. Ipak Krstulović Opara ne krivi vladu, to jest svoje stranačke kolege, i kaže kako je zakon bio dobronamjeran, no kako nije polučio pozitivne rezultate u turističkim središtima poput Dubrovnika i Splita. Ukoliko se zakon ne promijeni prema Frankovićevim najavama, taksijima će se ograničiti kretanje po gradskim ulicama, dok splitski gradonačelnik ne otkriva ima li i on nešto takvo u planu. Mi u gradu Splitu imamo slične mjere, ali vjerujemo da ćemo promijeniti zakon na zadovoljstvo svih. Stanje na splitskim prometnicama slično je onom dubrovačkom što nas je i ujedinilo, naznačio je gradonačelnik Splita, a sa sezonom na izmaku predstoji čekati do sljedeće kako bi potencijalni rezultati ove suradnje bili nešto vidljiviji.